Kad bi tekla ljubav sa izvora, topila bi led. Stisak ruke sjaju u očima dok vani pada snijeg. Dragi gledatelji, dobrodošli u božićno izdanje Garaža. U ovo vrijeme darivanja, u želji da vam blagdan prođe u miru i u ljubavi, mi vam darujemo pola sata gospel glazbe u vrhunskoj izvedbi grupe Fides. Dok vani pada snijeg, srebro studen magla led, svu tišina hladna svećana, sjene tu na staklima. Dok vani pada snijeg, tko zagrlio bi svijet, svoje snove dijelio s drugima, boje svojih pjesama. Da bi tvoja vatre u grudima, ili je srce kamen i cvijet, da još vrijedi među ljudima, da li postoji topla. Čuje smijeh kao djeca ispod prozora, kao miris kestena. Da još ima vatre u grudima, ili je srce kamen i svijet, da još vredi među ljudima, da li postoji topla. Ima vatre u grudima,
svima poštovanje i sve najbolje. Hvala. Da se odmah bacimo na posao. Tko i što je Fides? Fides je glazbena grupa koja postoji već 20 godina i bavi se suvremenom duhovnom glazbom ili kako mi volimo danas modernim rječnikom reći gospel glazbom. Mm-hmm. To je grupa koja se okuplja radi dobre glazbe i radi poruke koju ta glazba nosi. Dakle, kao što sam rekla, već dugi niz godina sviramo i pijamo zajedno prenoseći jednu dobru poruku. Mm-hmm. Da postoje dobre stvari, da postoji netko iznad nas ko nas nosi, ko nas voli, ko se brine o nama, ko nam život može učiniti zanimljivim i ljepšim. Najviše u ovom nekom sivilu koje je nekako nastalo, pogotovo u posljednje vrijeme, ljudi se malo pribojavaju već jedni drugih i mi smo nekako odlučili da ćemo pokušati razbiti taj strah i taj mrak, upališi je tako nekako malo svjetlo, jer grupa Fides zapravo znači vjera. Znači, uh-huh, vjerujemo u ono dobro u ljudima, u ono duhovno u nama što nas sve povezuje i evo, današnji blagdan zapravo najviše o tome i svjedoči. Istina. Kako ste se okupili? Kako ste krenuli uopće u cijelu tu avanturu, nazovimo je tako? Pa krenuli smo kao što obično glazbenici krenu, onako dječjeg srca, prepuni velikih želja, da ćemo jednom negdje zajedno nastupati i pjevati. Moram reći da smo mi ekipa koja smo se u crkvi kao djeca zajedno družili kao prijatelji. Divni. I zaželjeli smo da ta glazba izađe kao što iz naših srca izlazila, da izađe iz crkvenih prostora. Tako smo napunili zaista najveće dvorane u Hrvatskoj, mm-hmm, jer nas je nekako ta želja velika nosila i vodila. Vježbali smo puno, upoznali smo se dobro, napravili smo puno autorskih pjesama i surađivali sa mnogima. Tako da ne znam ni sama kako je ovo sve vrijeme tako brzo proletjelo. Je, 20 godina prođe to. Da, prođe. Zašto baš brzo gospel? I koje sve stilove miješate onda još? Pa miješamo puno stilova. Mi sami kad nas dečki pitaju ponekad u kojem stilu ćemo napraviti neku pjesmu, ne znamo ni sami kuda će nas to odvesti. Glazba, mm-hmm, je zapravo jedna avantura čudesna koja vas može odvesti koje kuda. A gospel je prilika da se čovjek dosta emocionalno izrazi. Mm-hmm. Zato mi gospel volimo. Tu naravno ima i dijelova bluza i roka i popa i ponekad tu postoji etno zvuk pa se provlače neki korali. Ono što mi volimo to je višeglasno pjevanje i dobra svirka koja ima atmosferu, koja nosi, koja čovjeku otopi malo led u srcu. To je dovoljno da to zvuči kao Fides. Lijepo, bome. I kako onda vi stvarate svoje pjesme? Kako izgleda taj proces stvaranja kod vas? Pa, nema tu nekakvog velikog pravila. Uglavnom su to nekakva nadahnuća koja dolaze, mm-hmm, u trenutku, koja se podijele s drugima, naiđu na neko oduševljenje kod drugih i zapravo potrudimo se malo da pjesma dobije konture. Ova pjesma malo prije koju smo, mm-hmm, pjevali je zapravo bila dugo skrivena i onda smo na jednoj generalnoj probi u jednom kazalištu zadarskom imali tonsku probu. Ja sam zapjevala tu pjesmu na mikrofon i onda je naš bubnjar rekao čekaj, šta je to, daj to malo da čujem. I onda smo na sljedećoj probi napravili pjesmu, dali smo Martinu povjerenje da ju pjeva, on je to na svoj način obradio i tako nastaje. Svako doprinese nešto. Aha, gospodine Martine, super divno. Hvala puno na ovome. Ajmo slušati dalje pa ćemo onda još pitanje imati. Hvala puno. Molim, hvala tebi.
opet. Božićno je vrijeme, vi sigurno imate jako puno sada nastupa, je li tako? Pa da, u božićno vrijeme mi uvijek puno sviramo, onda je Fides najtraženiji. Imali smo upravo neki dan prekrasan veliki božićni koncert u Vatroslavu Lisinskom sa vojnim orkestrom, što je bio stvarno veliki doživljaj za nas, lijepi veliki orkestar s nama. I tako, svirali smo evo i na Hrvatskoj televiziji, više puta ovo vrijeme božićno u Sisku i tako, dosta smo svirali. I sada polagano pripremamo naš veliki rođendanski koncert, kao što smo rekli, da, evo, to je tu tih 20 godina koje nastojimo radno proslaviti. Pa veliki koncert će biti u jednom zagrebačkom kazalištu, još nećemo otkrivati tajne, gdje ćemo pozvati sve naše suradnike, prijatelje, naravno publiku koja nas voli i čeka taj koncert i sve one koji su s nama ikada surađivali, a bilo je puno glazbenika, pa recimo Vana, pa Aki Rahimovski, pa Zdenka Kovačiček, pa onda recimo grupa Diva, Zbana i Song Killersa, biće tu dosta poznatih pjevača koji onako uvijek nam se nekako rano vraćaju, Nina Badrić, ne znam da li sam mu spomenula, i tako, zaista jedno sjećanje na sve ove naše godine, oni su nam, možda je prilika i reći, puno puta pomogli da napunimo velike dvorane kada smo radili humanitarne koncerte, jer iza nas je dosta humanitarnih koncerata, odsvirali smo preko 200-tinjak. Svaka čast. Samostalnih koncerata i to je evo nekako i smisao između ostalog našeg postanja, osim te poruke koju naša glazba nosi i to nešto što stoji iza nas. Jako lijepo. Album neki novi, pet ih je vani, hoće li sada onda s 20 godina i neki novi album? Pa evo, mi se nadamo. Danas je Božić, dan velikih želja, pa evo, to je i naša želja svakako da sljedeće godine ugleda svjetlo dana i naš novi album sa autorskim pjesmama, pa evo, nadamo se svim. Ja vam držim palčeve i želim vam puno uspjeha i hvala vam što ste bili u garaži na ovaj divan dan i sve najbolje vam želim. I vama sretan Božić. Hvala lijepa. Ajmo svira dalje. Santa Claus is coming to the town.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja i ove blagdanske garaže. Mail na koji nam i dalje možete slati svoje želje i pozdrave je garaza@hrt.hr. Popis izvođača koji će nam uskoro stići u studio je na www.hrt.hr pod kategorijom glazba. Još jednom vam želimo sve najbolje. Do sljedeće garaže, doviđenja. Do vjeka.